Predsjednica Republike Hrvatske, Kolinda Grabar-Kitarović, danas je u sklopu svoje trodnevne posjete Zagrebačkoj županiji bila i u Jastrebarskom. Nakon Velike Gorice, predsjednica je jutros posjetila naše dvije susjedne općine, Pisarovinu i Krašić, a svoje boravak u Jastrebarskom počela posjetom hotelu Princes. Nakon toga uslijedio je obilazak proizvodnog pogona tvrtke Drvoproizvod. A zadnja stanica predsjednice Grabar-Kitarović u Jastrebarskom bila je Hrastje Plešivičko. Nakon što su je domaćini, obitelj Kolarić, proveli vinskim podrumom, predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović svoj je posjet Jastrebarskom završila susretom s vinarima s područja cijele županije.